Evo, dakle, nakon što je jučer u medijima objavljena snimka iz mrtvačnice u bolnici Sveti Duh, zatražili smo očitovanje ravnateljice koja je zatražila očitovanje šef patologije. Po informacijama koje trenutno imamo, snimka je autentična, međutim, u medijima je objavljeno da je snimka stara 2 tjedna. Ono što imamo po izjavi šef patologije, u ovom mjesecu travnju, nije bila ni jedna situacija da su tijela bila izvan rastavnih uređaja, a kamoli na podu. Dakle, nije bilo ni na podu, ni na stolovima, znači svi su bili u tijeku cijelog mjeseca isključivo u rastavnih uređaja. Također, nova informacija je da je u ovim trenucima u bolnici nenajavljeno došla državna inspekcija, koja je našla da je sve u redu, znači sve čisto, uredno, nikakve zamjerke nije bilo. Dapače, našli su samo 3 tijela u rastavnim uređajima, svi ostali su zapravo uređaji bili slobodni. Mi ćemo također sa svoje strane, kao grad, poslati naš kontrolni ured i raščistit ćemo situaciju do kraja. Pretpostavka u ovom trenutku je da je moguće da se radi o namjeri, odnosno o činjenici da je neko, odnosno pretpostavci, da je netko izvadio tijela iz rastavnih uređaja vani i da ih je slikao i tako spustilo. Znači, bolnica će podnijeti kaznenu prijavu. Ja se isto u ime bolnice i u ime grada ispričavam obiteljima, ljudi koji su se našli u toj situaciji, ali kako su se našli, zašto su se našli, to tek treba utvrditi. Kažem, po onome što ja imam od izjavoće patologije, nije dakle bilo takva situacija što se tiče ovog, barem ovog mjeseca, a i cijelog zapravo mandata ravnateljice. Po informacije koje ja imam od šefa patologije, to je da nije se takva situacija uopće dogodila niti u mandatu ove uprave. Znači, niti prošli mjesec, pretprošli mjesec, niti jedan drugi mjesec možete jamčiti da se to nije dogodilo? Po informacijama koje za sad imam od šefa patologije, to se nije dogodilo. A dobra, gdje je danas šef patologije ili ravnateljice ili netko da nam iz prve ruke kažu? Zašto su vas Evo, ja sam danas tu, ja sam glasnogovornica grada Zagreba, ovlaštena sam davati izjave u ime grada i grada. Onda nam možete reći neke detalje, recimo nekako koliko smije biti tih rashladnih uređaja, koliko ih ima, koliko tijelo uopće smije biti u tom trenutku? Bolnica ima trenutno 12 rashladnih uređaja. Međutim, mi želimo taj kapacitet povećati i ova uprava, ova ravnateljica je pokrenula postupak javne nabave za još 15 rashladnih uređaja. A zašto uređaja, ako ih očito ima dovoljno, kako tvrdite da nikad nisu prije? U ovom trenutku ih ima dovoljno. U ovom trenutku ih ima dovoljno. A su sami rekli da ih nekada nema dovoljno. Tako je. Tako je, zato je pokrenut postupak javne nabave za novih dodatnih 15. Međutim, nikad se nije dogodila situacija koja bi bila ovo što je bilo nadalje. Ni u COVID-u, vi tvrdite da ni u COVID-u se ovako nešto nije dogodilo? Ne, ja tvrdim u mandatu sadašnje ravnateljice kliničke bolnice Sveti Duh. Zadnje 2 godine? Ona je stupila na dužnost u siječnju prošle godine. A što je sa, isto tako, ti djelatnici su pisali ministarstvu da je neugodan smrad u bolnici, da nema ventilacije, da nema klima, da nemaju maske s filterom? Ono što ja znam da je inspekcija bila još početkom ovog mjeseca i prošli mjesec i u oba slučaja nisu našli nikakve nepravilnosti. Državna inspekcija. Tko smješta ravnateljice? Kao što sam rekla, za sad imamo pretpostavke, bolnica će podnijeti kaznenu prijavu na policije da dalje preuzne slučaj i provodi istragu. Jesu li to vaši politički protivnici unutar bolnice? Mi ćemo sa svoje strane također poslati naš kontrolni ured, bolnica provodi istragu, učinit ćemo sve što je u našoj moći da rasvijetimo slučaj. Možemo da malo konkretnim brojima, koliko premine osoba na Svetom Duhu i koliko tih kapaciteta ima, koliko na dan, koliko na tjedan, koliko na mjesec? Nemam te podatke, to vam mogu dostaviti eventualno poslije naknadno pisanim putem. Dakle, što mogu reći da danas kad je bila državna inspekcija, da su zatekli 3 rastavna uređaja sa tijelima, ostali su slobodni. A što je sa nekakvim tijelima koji su navodno gotovo 3 godine tamo gdje su stranci? Da, bila je situacija sa 2 stranaca. To je dosta kompleksna situacija zato što oni nisu imali boravište u Hrvatskoj, tako da je bilo potrebno naći dobiti suglasnost obitelji i konsultirati veleposlanstva i ministarstva vanjskih poslova.
Međutim, mogu reći da evo danas su oni opremljeni prema groblju i taj slučaj je riješen. Dobro, s obzirom da ste vi tu... U ovom trenutku ja nemam informacije o toj temi, to je jedna druga tema, možemo se naknadno čuti, mogu vam da se... Zašto ravnateljica nije istupila kad vi nemate i ne morate imati sve informacije? Ja sam danas došla dati izjavu vezano za znači, u ime situaciju grada. Koja je u ime grada i ustanova. Ravnateljica ne može istupati bez dozvole grada. Zašto mi ne možemo čuti od ravnateljice u stanju bolnice? Kažem, danas je izjava na temu jučerašnje snimke. Ja sam vam dala podatke, nove podatke, svježe, najnovije. A o svim drugim temama koje se tiču funkcioniranja grada ili bolnice možemo naravno... Sama snimka otvara jako puno drugih pitanja, naš posljed izvještavamo. Kaznene prijave, kaznene postupke koji je u tijeku, dakle puno toga se događa. Vi uvijek kažete da ste anonimne kaznene prijave i tu se kao podlači crta. Ali gradonačelnik je recimo za kampanju govorio da postoje zviždaši u gradskoj upravi koji odaju neke stvari, što se ovdje događa. Znači ovo možemo isto reći da su zviždači koji upozoravaju na nepravilnosti u bolnici. Koji je meritum tih kaznenih prijava? Vi kažete da su anonimne. Za što su te sve kaznene prijave? Ako se naravno ima ih 10 ili 15? Pa da, ima ih koliko ja znam više od 10. I znate sami da su one sve anonimne. A za što su? Koliko je meni poznato, ni za jednu nije podignuta optužnica. Vi znate da svatko može podići anonimnu kaznenu prijavu. Ali općinsko državno odvjetništvo je povjereniku za informiranje odgovorilo da je kazneni postupak u tijeku pod jednoj od tih prijava. Ali koliko znam, nijedna optužnica nije podignuta. Koliko ja znam, nijedna optužnica nije podignuta. A protiv koga ćete vi podnijeti kaznenu prijavu? Grad ili bolnica, sad ne znam. Kažem, evo, informacije su jako svježe. Znači, ono što sam vam rekla, to je ono što imam. Bolnica će sigurno podnijeti kaznenu prijavu. Protiv koga, da li protiv nepoznatog počinitelja ili nekog drugoga, to u ovom trenutku vam ne mogu reći jer, kažem, informacija je vrlo, vrlo svježa. Jeste li vi osobno pričali sa ravnateljicom ili samo sa šefom patologije? Ja sam pričala sa ravnateljicom. Gospođo Dinka, dakle, kažete da od početka mandata ravnateljica zna da nedostaje rashladnih uređaja i to za više od pola. Gdje ste s tim dijelima? Kako je bilo postupanje do sada? Kako možete tvrditi da ne su Pa ova mrtvačnica, koliko ja znam, izgrađena je 2018. godine. Izgrađeno je 12 rashladnih uređaja u njoj. Ova ravnateljica je došla prije godinu dana, preuzela upravu i ona je ta koja je pokrenula postupak nabave dodatnih rashladnih uređaja. A što je radila? Izvan rashladnih uređaja. Da se događa takve situacije, sad vi govorite se ne događa. Pa kažem, one se... Imate nekoliko, znači, situacije. Jedna je, imamo rashladne uređaje. I druga je situacija da tijela također mogu biti na stolovima. To je u skladu sa pravilnikom. Ali situacija da tijela budu na podu nije u skladu s pravilnikom i ne smije se događati i po informaciji koju imam nije se dogodilo. Naš izvor kaže da se to događa barem jednom na mjesec. Evo, moj izvor koji je šef patologije mi kaže da se to nije dogodilo mandatu uprave. Vi govorite, kaže šef, kaže ravnateljica, kaže, uvijek neko kaže, mi trebamo... Pa evo, ja sam glasnogovornica, pa mi je to zadatak. Gradonačelnik, kako prikupljamo informacije, gradonačelnik će sigurno komentirati slučaj kad dobije sve relevantne. Dobro, a što je sa nagradom grada Zagreba? Hoće li gospođa Šimudić i dalje u ovoj situaciji? Ravnateljica to što je ona jučer kandidirana za nagradu u gradu Zagreba? Apsolutno ne. Kažem, prikupljamo informacije, ja sam vam došla reći ono što imamo u ovom trenutku, a kao što znate, ravnateljica je dobila nagradu grada Zagreba zato što je među 2% najcitiranijih znanstvenica u svijetu i zato što je omogućila da žene ostvare ustavom zajamčeno pravo na pobačaj do 31. Što se nije događalo 7 godina u bolnici Sveti Duh kao jedinoj bolnici u gradu Zagrebu koja je imala kolektivni krizni štab. Ravnateljica Šimudić je već bila ravnateljica Svetog Duha kada je Sveti Duh odbio Mirelu Čavajdu. Ona je imenovala krajem 4. mjeseca Mirela Čavajda u 5. mjesecu pokušala pobačaj. Dakle, ona je već vodila Sveti Duh kada je Sveti Duh odbio Mirelu Čavajdu i sad njih dvije dobivaju nagradu za iste stvari. Ravnateljica je bila nekoliko, kao što ste sami rekli, ravnateljica je nekoliko mjeseci bila na dužnosti kad se taj slučaj dogodio. Taj slučaj, ako ste jučer slušali oporbene zastupnike u Skupštini, mogli ste čuti izrekom iz njihovih usta da je to slučaj zakonodavnog okvira
tako u Hrvatskoj. To nema veze sa jednom bolnicom, nego je to pitanje sustava i pravnog okvira koji u Hrvatskoj postoje. Naravno smo zadovoljni. Pa upravo ovo što smo rekli, znači ona je došla i napravila već brojne promjene. Evo, znači ona je ta koja je pokrenula nabavu novih razvodnih uređaja. Ona je ta koja je nakon 7 godina što se pobačaj, ustavom zagarantiran pobačaj, pravo žene na pobačaj do 10. trudnoće nije provodio u bolnici, ona je to ostvarila. Znači, mislim da je glavni razlog zašto se nju proziva upravo to što je omogućila za ustavom zajamčeno pravo žena na pobačaj. Mislite da je državni tajnik zbog toga proziva? Ja samo kažem da je sasvim sigurno jedan od glavnih razloga zašto je ona izložena tolikim napadima, tolikim anonimnim kaznenim prijavama kao niko drugi od ustanova u gradu Zagrebu, sigurno i taj. Kažete da su naručeni razlog duke iz ministarstva rekli da se čeka još izvješće, ali se hitna medicina. E sad, to je već onda pitanje za hitnu medicinu, to bismo morali provjeriti i mogu vam napraviti. Kako pristup patologiji, osim djelatnika patologiji, ste rekli par puta da je to vlada neka napravljena da vas abatiraju, što već od koje, to je neko unutar patologije ili neko drugi? Rekla sam da je to sad, za sad samo pretpostavka i to je nešto što će istraga utvrditi. Ja to ne mogu prejudicirati. Možda ne znate koji ima drugi pristup patologiji? Pristup je sigurno propisan internim pravilima, a da li je neko ovlašteno ili neovlašteno ušao, to je na istrazi da li. Pa je li i ja...